Lider Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj zatražio je nove izbore zbog političkog zastoja nastalog nakon što je upražnjeno mesto kosovskog predsjednika, piše Gazeta Ekspres. Haradinaj kaže da su izbori jedino rješenje ako se ne postigne sporazum između članica vladajuće koalicije. Spreman sam da razgovaram o pitanju predsjednika. Alijansa je jasno izdala svoj stav. U ovim okolnostima izbori su rješenje. Ušli smo u izborni kalendar i nemamo drugo rješenje, rekao je Haradinaj za TV Kljan Kosova. Haradinaj je njegova stranka kandidovala za kosovskog predsjednika, posjeća Kosovo online. Potvrđena optužnica Specijalnog sudskog veća u Hagu primorala je Hašima Tačija da podnese ostavku na mjesto predsjednika. Funkciju šefa države obavlja predsjednica kosovskog parlamenta Vjosa Osmani.